Crni, bijeli, kukuruzni sa sjemenkama beskvasni. Kruh je u našoj kulturi najčešće korištena hrana, dio naše tradicije i simbol zajedništva. Na to žele ukazati oni koji sudjeluju u obilježavanju Dana kruha, a među njima su i učenici u Elektrostrojarskoj školi u Varaždinu. Jer smo htjeli obilježiti važnost kruha na poseban način, tako da sami ispečemo kruh i ukrasimo košaricu, tako da pokazujemo zahvalnost i kreativnost. Kruh je jedna od osnovnih namirnica, jedna od naših najstarija namirnica ljudskog roda koja je valjda prehranjivala milijune već stoljećima, pa ajde da proslavimo, zašto ne? Cilj je zapravo i to stvoriti nekakvo zajedništvo, nekakvu povezanost među učenicima. Kruh je ipak nešto što kad se ispeče ili kupi nije nešto što osoba pojede sama, nego je nešto što se dijeli. Tako da je bila želja stvoriti taj osjećaj povezanosti unutar i obitelji i doma učenika sa svojim članovima obiteljima, a i učenicima evo sad tu u školi gdje će oni moći podijeliti nešto što su izradili sami i pokazati drugim učenicima da zapravo nije bilo toliko teško. Dani kruha i zahvalnosti za plodove zemlje prilika su za podizanje svijesti o važnosti kruha i domaćih proizvoda. Zato jer simbolizira život i jer je jedna od najstarijih i najosnovnijih namirnica. Tko u tvojoj obitelji peče najbolje proizvode od tijesta? Pa mama i baka i ja sam zapravo se naučila od njih. Simbolizira neko zajedništvo i to da kroz hranu i kroz nešto toliko jednostavno kao kruh možemo se zbližiti. Učenici su sami pripremili razne vrste pekarskih proizvoda i počastili se za vrijeme velikog odmora. Ispekla sam klipiće i donijela ih i radila sam, pomogla sam im posložiti stolove s proizvodima koje su učenici donijeli. Starije generacije svoje umijeće pečenja uspješno prenose na mlađe. Najbolji recept od tijesta sigurno ima moja baka koja klipiće od šunke i sira potamanim svaki put dok ih napravi. Da bar ja imam recept, ne vrem vam reći, ali fakat najbolji klipići ikad. Tu smo sad ja i baka na istom levelu jer ja radim isto jako dobre stvari, pogotovo od šunke i sira. Tako da, tu smo negdje. Priprema kruha od žita poznata je još 12.000 godina prije Krista. Koliko je naš život povezan s kruhom pokazuju mnogobrojne izreke, poput onih nema kruha bez motike, ići svijetom trbuhom za kruhom ili biti dobar kao kruh.